dan svima i hvala vam na dolasku. Ispred Zelene energetske zadruge, ja sam Kristina Lauš, voditeljica komunikacija. Ispred Zaklade Solidarna, upravitelj Ivan Blažević. Danas ćemo vam predstaviti kampanju Umanjimo im brige. Kampanju Umanjimo im brige želimo u narednih mjesec dana prikupiti dovoljno sredstava za minimalno 100 paketa za uštedu energije za osobe starije životne dobi. U ovu cijelu priču krenuli smo zapravo zbog situacije sa porastom cijena energenata, odnosno zbog energetske krize. Tu vjerujem da postoji opravdana briga da će određene skupine, najranjivije skupine građana, osjetiti posebno teško ovu situaciju ove zime, s obzirom ako imaju minimalna primanja i ako žive u domovima koji su energetski neučinkoviti. Tu pogotovo brinemo zbog građana starije životne dobi, odnosno pogotovo građana koji su iznad 65 godina starosti, a koji su jedna od najrizičnijih skupina inače za materijalno siromaštvo u Hrvatskoj. Energetsko siromaštvo je pojam koji nije toliko možda uvriježen niti na našoj nacionalnoj razini, niti na razini Europske unije, ali je prepoznat kao problem koji može djelovati, koji se treba rješavati na zdravstvenoj razini, na socijalnoj razini, na ekonomskoj razini, a on podrazumijeva zapravo kućanstva koja na neki način imaju ograničen pristup energetskim uslugama ili nisu u mogućnosti plaćati na vrijeme svoje račune za energente. Pozdrav svima, hvala puno na dolasku. Da, stiže nam zima za koju znamo da nikome neće biti laka i jednostavna, a pogotovo neće biti osobama starije životne dobi, jer smo mi zapravo postavili kao nekakve kriterije ko će moći dobiti ove energetske pakete, je da su ili korisnici socijalnih naknada, u smislu zajamčene minimalne naknade, nacionalne naknade za starije osobe, ili imaju mirovinu manju od 2000 kuna. Ovi paketi za uštedu energije koji sadrže od LED žarulja do folija koje se stavljaju iza radijatora, štednih onih nastavaka za pipe, zapravo svi mi kao možemo kod nas doma sebi to postaviti i staviti. To recimo pričamo, gledamo novčano, to je nekih recimo 600 kuna plus minus investicije koju si možemo postaviti doma, ako imamo taj novac, da bismo si uopće to mogli priuštiti. Nekako prosječno kućanstvo samo na osnovu toga bi na godišnjoj razini mogli uštediti oko 1600 kuna. To znači, ako gledamo kao investiciju vlastito kućanstvo, povrat investicije kroz 6 mjeseci, ako vi imate ta sredstva. S druge strane, ako imamo 1600 kuna godišnje uštede na režijama, tim ljudima zapravo je jedna cijela mirovina. Za ove pakete za uštedu energije koje prikupljamo novce, dakle vrijednost jednog takvog paketa je, kao što vam rekao, oko 600 kuna. Takav jedan paket sadrži znači LED žarulje, brtve za prozore i vrata, produžni kabel, reflektirajuću foliju za radijatore i štedne perlatore za slavine. I uz jedan takav paket znači može se uštediti do 1600 kuna na godišnjoj razini, znači na toplinskoj i na električnoj energiji. Znači među tom skupinom. Tako da su oni jedni tu od svako najugroženijih.